Najvažnije je reći da smo mi kao zemlja članica preuzeli obveze koje su definirane u našem pristupnom ugovoru. One su jasno prezentirane u rokovima i veličini stupnju standarda koje moramo dostići i mi smo te obveze kao zemlja uspjeli pretočiti u sve bitne planske i programske dokumente, dio kojih je ovdje opisan, između kojih bi ja svakako želio istaknuti plan upravljanja vodnim područjima, višegodišnji plan građenja i plan usklađenja sa vodno-komunalnim direktivama. To su nam temeljni dokumenti koji definiraju kako i na koji način mi ulažemo sredstva u vodno-komunalnu infrastrukturu. Vezano za stanje vodoopskrbe u Republici Hrvatskoj, stanje vodoopskrbe je bitno bolje nego odvodnji. 86% stanovništva je priključeno na pitku vodu. 4% još njih je spojeno na lokalne vodovode koje su, iako imaju sanitarno ispravnu vodu, nisu pod izravnom kontrolom, tako da je cilj postići i da se ilegalni vodovodi, odnosno vodovodi koji nisu pod nadzorom, stave pod nadzor i u javne sustave. Investicije koje se odnose na sektor voda, odnosno sektor vodoopskrbe, tiču se unapređenja kvalitete i kakvoće vode za piće, što je temeljni zahtjev direktiva. Dakle, svaki stanovnik mora dobiti sanitarno ispravnu vodu za piće. A u isto vrijeme sredstva se koriste i za proširenje područja opskrbljenosti stanovništva, dakle da se ovaj dio stanovništva koji još nije opskrbljen i on, dakle, opskrbi sa sanitarnom ispravnom i kontroliranom vodom za piće. Kad je riječ o otpadnim vodama, situacija je nešto lošija, odnosno ja bih rekao čak značajno lošija nego u domeni vodoopskrbe. Vidite sami da je priključeno stanovništva oko 50% na sustave javne odvodnje, a isto tako izgradnja uređaja za otpadne vode je nešto što nam predstavlja izuzetan napor u ovom sadašnjem razdoblju, razdoblju ispred nas, jer sukladno dokumentima koje smo potpisali mora se u Hrvatskoj napraviti do 2023. godine 293 uređaja za otpadne vode, odnosno moraju se riješiti toliki broj aglomeracija većih od 2000 ekvivalent stanovnika koji stanovnici u tim aglomeracijama moraju dobiti odvodnju, dakle moraju imati otpadne vode riješene putem odvodnje otpadnih voda i te se otpadne vode moraju pročistiti na uređajima za pročišćavanje otpadnih voda. Gledajući, mi smo značajno koristili sredstva Europske unije i u razdoblju financijskom od 7 godina koja Europska unija definira svoje programe, dakle razdoblje koje smo koristili bilo je 2007-2013. Ukupno u sektoru voda bilo je 158 projekata i ako se vidi karta Hrvatske, onda se vidi da su ti projekti zapravo po cijelom teritoriju Hrvatske. Značajan dio sredstva, osim za investicije, koristili smo i za pripremu budućih projekata, odnosno za izradu projektno-tehničke dokumentacije u svrhu osiguranja dovoljnog broja projekata za ove investicije o kojem je rekla pomoćnica Kos, a to je 1 milijardu eura koje moramo potrošiti u sljedećih 7 godina. Vezano za projekte koji su u realizaciji, odnosno pri završetku, ovo je popis projekata koje smo financirali sredstvima Europske unije. I vidite da je riječ o velikom broju projekata i izuzetno velikom broju mreže i vodoopskrbe i mreže odvodnje koje se na tim projektima izgrađuje. Naravno, svaki od tih projekata ima komponentu izgradnje uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Skoro 900 km mreže vodoopskrbe odvodnje smo napravili putem ovih 11 velikih projekata koji su bili financirani iz sredstva Europske unije. A o kakvim je projektima riječ? Ovdje sam stavio primjer projekta Osijek kao jedan od dobra primjera kakve projekte zapravo tih 11 riječi. Riječ je o projektu kojim je za cilj dovesti infrastrukturu pojedine aglomeracije, odnosno grada, sa zahtjevima direktive Europske unije, odnosno projekt zapravo uključuje postizanje kompletne cjelovite funkcionalne mreže i vodoopskrbne mreže odvodnje, odnosno priključenje stanovništva, onog stanovništva koje još nije priključeno i na vodoopskrbnu mrežu, odnosno na mrežu odvodnje. Na taj način osiguravamo, nakon toga što se projekt završi, sukladnost projekta, odnosno grada, sa zahtjevima evropskih direktiva.
Gledajući financijski realizaciju, ovaj graf pokazuje značajan napredak koji smo postigli zadnjih nekoliko godina, a isto tako pokazuje i situaciju da je za uspješno korištenje EU fondova potrebno osigurati više projekata nego što imate na raspolaganju alokacija. Ova linija crtkana predstavlja EU alokaciju, a ovi stupići su projekti koji su bili odobreni implementacije. Dakle, mi smo duplo više projekata pustili u realizaciju nego što je EU alokacija bila osigurana. Na taj način imali smo takozvani over budgeting i on omogućava potpunu apsorpciju EU fondova. Kad se gleda financijski, dakle, mi smo 559 milijuna eura projekta odobrili. Od toga 501 milijun eura radova ugovorili s izvođačima radova i, kažem, iz razloga ovako velikog broja projekata koje je bilo spremno i veliki broj odobrenih projekata, uspjeli smo 100% alokacije utrošiti. Vezano za financiranje vodno-komunalnih projekata, osiguran je jedan stabilan izvor financiranja, model koji uključuje financiranje projekata putem EU fondova, a ostatak koji se ne može dobiti putem EU fondova osigurava se putem sredstva državnog proračuna, sredstva Hrvatskih voda i jedinica lokalne samouprave. Zašto kažem da je taj model održiv? Zato što jedinice lokalne samouprave inače su u vrlo teškim situacijama i nemaju dovoljno sredstava za ovako velike investicije, i onda kad se pogleda po tom modelu ispada da je oko 8% prosječno jedinica lokalne samouprave osigurava sredstva potrebna za projekte, dok su ostala sredstva državnog proračuna Hrvatskih voda i prosječno oko 68% sredstava dobivamo iz sredstva Europske unije. Model je baziran na indeksu razvijenosti, dakle što je jedinica lokalne samouprave manje razvijena, dobit će više, čak i do 4%, dakle iznos sredstava može biti ako je jedinica nerazvijena, odnosno ako je najrazvijenija 10%. Ključnu ulogu u osiguranju uspješne utroška alokacije sredstava bili su priprema projektne dokumentacije. Mi smo kao Hrvatske vode još prije 7 godina prepoznali potrebu izrade velikog broja projektne dokumentacije i ovdje vidite da smo uložili preko 500 milijuna kuna, to bi bilo oko 60 milijuna eura u izradu projektno-tehničke dokumentacije koja onda osigurava realizaciju projekta i veliki broj investicije koje su sada u tijeku. Vezano za nove projekte koje pripremamo za sljedeću financijsku perspektivu, oni su vam vezani za tranzicijska razdoblja koje smo dogovorili sa Europskom komisijom. Imamo ih tri, 2018, 2020 i 2023. To su godine kada moramo riješiti pitanja otpadnih voda na aglomeracijama. Prvo razdoblje tranzicije je za najveće aglomeracije, ovo sljedeće je za nešto manje, dok je kompletno do 2023. godine rok za riješiti sve aglomeracije, dakle svi onih 293 koje sam napomenuo na početku. I ovdje na dnu se vidi da je preko 150 projekata je već u nekoj fazi pripreme, odnosno od njih skoro 300, samo 120 još nije pokrenuto, a to su najčešće one male aglomeracije za koje još imamo dovoljno vremena za početi pripremom projekta. Vezano za nove projekte, dakle, u projekte koje sam malo prije govorio bili su vezani za financijsku perspektivu 2007-2013, sad smo već debelo u perspektivi 2014-2020 i tu smo već krenuli sa projektima, projekt Petrinja, projekt Rovinj su odobreni, očekuje nas uskoro odobrenje i projekta Krk. Dakle, to su sve slični projekti onima projektu Osijek, rješavanje kompletne vodno-komunalne infrastrukture na području tih gradova. A ono što je važno za reći, da su momentalno još 15 projekata u jednoj vrlo visokoj fazi spremnosti i zrelosti, čija ukupna vrijednost investicijska iznosi više od 1 milijardu eura. Što smo naučili u realizaciji projekata u razdoblju 7-13? Naučili smo dosta toga. Naučili smo puno stvari koje smo vidjeli. Neke stvari smo vidjeli da smo radili krivo, neke stvari smo odradili kvalitetno. U svakom slučaju, ono što je ključno, unaprijediti određena tehnička rješenja koja su se pokazala manjkavim u smislu kvalitete same izrade dokumentacije, odnosno obuhvata projekata
jer su upravo dobra priprema projekta i dobra tehnička rješenja preduvjet da bi se projekti mogli kvalitetno pripremiti. Naravno, morate imati i financijski okvir koji će osigurati dugoročnu održivost projekta. Dakle, nije samo ideja da se napravi veliki broj investicija na terenu, nego da nakon što se investicije naprave, ti projekti, odnosno izgrađena infrastruktura, bude održiva u smislu održavanja, a zato je potrebno osigurati određenu cijenu vode koja se mora korigirati nakon što se ovako velika broj investicije investira. A takva cijena mora biti održiva za stanovništvo, što u našem slučaju znači oko 3% proračuna kućanstva. Dakle, naš svaki projekt je takav da cijena vode nakon projekta neće preći 3% raspoloživog dohotka kućanstva. Jasna stvar da bi se toliki veliki broj projekta mogao realizirati, mora biti poznat okvir institucijski i administrativni. Ja bih rekao da mi imamo sreću što imamo dobru suradnju sa nadležnim ministarstvima i isto tako što naša agencija Hrvatske vode ima dugotrajnu tradiciju sa velikim brojem stručnog kadra i inženjera koji osigurava logističku potporu komunalnim poduzećima koji su zapravo korisnici i nositelji ovih investicija. Vezano za investicije u sektoru voda, osim investicija u domeni vodno-komunalne infrastrukture, ovim novim operativnim programom dobili smo mogućnost ulagati i u sredstva obrane od poplava. Mi iz Hrvatskih voda volimo reći da su nama obrana poplava naša temeljna djelatnost od koje smo mi kao institucija i proizašli i zato su nam ovi projekti jako važni da se naprave na kvalitetan način i da se kroz sredstva EU fondova osiguraju nedostatne sredstva koje bi nam omogućila dovesti u funkcionalno stanje naš sustav i poboljšati obranu od poplava u Republici Hrvatskoj. Vezano za obranu od poplava, na raspolaganju su nam kroz EU sredstva 215 miliona eura, a ona su raspoloživa kroz operativni program konkurentnosti kohezija, kroz takozvanu prioritetnu os broj 5, koja se odnosi na smanjenje i na adresiranje pojedinih rizika, a svakako da je poplava jedna od velikih rizika, možda jedna od najvećih u Republici Hrvatskoj. Što se tiče projekata koji su u pripremi, prvi dio seta projekta je su projekti koji se tiče pripreme dokumentacije za veći broj investicijskih projekata, to je 5,08 miliona eura ukupne vrijednosti investicije. Jedan od najvažnijih projekata je modernizacija lijevoobalnog sastavnog nasipa. Znate da se dogodila havarija da je u Hrvatskoj nasip popustio. Ovaj projekt ima jedan naziv No Regret mjere kojim bi se takav nasip doveo u funkcionalno stanje i osigurao zaštitu stanovnika i da se takav događaj više ne ponovi. I ključni sustav obrane poplava je sustav Karlovac-Sisak. To je jedan kompleksan projekt zaštite područja grada Siska i Karlovca od poplave. I osim toga postoji još niz manjih projekata koji se namjeravaju prijaviti, ali ovih tri su nam ključni u kojih ulažemo značajna sredstva. Ovaj prvi projekt, kao što sam rekao, je projekt modernizacije lijevoobalnog savskog nasipa. Bitna utjecna projekta je takva da on ne dira u postojeće stanje, dakle mi ne radimo niti nadvišenja, niti na bilo koji način drugi ugrožavamo desnu obalu Save, nego jednostavno na istoj razini, na istoj visini na kojoj su postojeći nasipi, očvršćavamo i stabiliziramo samu konstrukciju nasipa i izradom bermi sa uzvodne strane koja osigurava onda zaštitu od samog poplava i od puknuća nasipa. Drugi važan projekt za nas je projekt Karlovac. U Hrvatskoj se dosta često situacija događa kod poplava da je Karlovac kao jedan od većih gradova ima problema sa poplavama i mi smo prepoznali da je zaštita grada Karlovca i Siska jedan od ključnih projekta koji bi trebalo osigurati cjelovitu zaštitu kompletnog područja grada Karlovca i Siska, čime bi se osiguralo da se ne događaju štetne posljedice pri učestalim poplavama obzirom na kompleksnu strukturu. Ovaj projekt je vrlo izazovan za nas i vrlo kompleksan obzirom da uključuje veliko područje i uključuje veliki broj pojedinih projektnih komponenti koje treba izraditi i uključuje integraciju sa puno dionika
u odnosu na različite ministarstva, različite privatne investicije koje se događaju na tom prostoru i uključuje zapravo veliki broj stanovništva i područja koje treba kroz projekt na neki način osigurati i pokriti. Na njemu se intenzivno radi, nastojimo da se prva faza projekta ovoga riješi do kraja ove financijske perspektive, to je 2023. godina. Evo, toliko ukratko o projektima iz Hrvatskoj i sektoru voda. Hvala vam lijepo. Gospodine Cartello, održali ste zanimljivo predavanje evo na sajmu o vodama u Berlinu, forumu. Govorili ste o Europskoj uniji i projektima koji su došli u Hrvatsku u sektoru voda. Što ste ukratko poručili evo okupljenima? Bili su predstavnici iz mnogih zemalja Europe. Meni je drago reći da su nama europska sredstva omogućila realizaciju velikog broja projekata i da su nam omogućila značajna ulaganja u sektoru voda. Mi smo krajem prošle godine uspješno završili sedmogodišnje financijsko razdoblje Europske unije, odnosno mi smo u sektoru voda uspjeli povući u 100% iznosu od sredstva koja su nam bila na raspolaganju iz EU fondova. Mi te fondove koristimo za razvoj vodoopskrbe na području Hrvatske gdje su sustavi vodoopskrbe nedovoljno razvijeni, da se ljudi spoje na pitku vodu i naravno ne samo na pitku vodu nego da osiguramo stanovništvu priključenje na sustav odvodnje i naravno brigu u okolišu u smislu da se ta voda koja se ispušta i odgovarajuće pročisti. Koliko su iskorišteni ti projekti Hrvatska voda i EU projekti? Pa mi smo uspjeli sva sredstva koje smo dobili na raspolaganju, to je 200 milijuna eura plasirati i povući i sad nas očekuje sljedeće financijsko razdoblje, to je razdoblje 14-20, gdje su nam iznosi bitno veći, čak više od 5 puta veći, 1,050 milijuna eura je sredstava na raspolaganju. S tim će nam biti izazovi veći, ja se nadam da ćemo biti isto tako uspješni kao i sada u ovom razdoblju 7-13. Koja je vaša zadaća u tome projektu, možete nam reći vašu funkciju? Pa ja sam voditelj sektora za EU projekta Hrvatskih vodama, a mi smo tijelo posredničko koje zapravo koordinira aktivnosti vezano za EU fondove u sektoru voda u Hrvatskoj. Hvala vam. Hvala vama.